Dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju Zagrebačkih socijaldemokrata na prijedlog današnjeg rješenja prometnog za zapadni dio grada, to je izgradnja denivelacije kroz ulicu Metko Toki, koja bi trebala spojiti Gajnice i Stenjevec sa naseljem Špansko, i ta cesta, ta prometna arterija koja je inače u Gupu prema našem prijedlogu bi jednostavno trebala povezati Gajnice i Stenjevec sa Španskim i izbiti na City centar, zapad i na metro. Ta inače prometnica se nalazi u Gupu. U planovima je također i Tomaševićeve vlasti da se napravi denivelacija ovdje na ulici Metko Toki, no sama denivelacija je parcijalno rješenje. Nema pravog rješenja bez kompletne arterije, bez kompletne prometnice Metko Toki koja bi trebala izbiti na City centar West, odnosno na metro, odnosno na servisnu cestu i na taj način povezati ovaj zapadni dio grada. Zašto je to važno? Zato jer se na ovom koridoru stvaraju ogromne prometne gužve. Inače, od Škorpikove do Oranica, gdje se nalaze denivelacije, je 3,6 km bez denivelacije i bez pružnog prijelaza. To ovdje stvara katastrofalne gužve, a ova prometnica i ova denivelacija bi rasteretila gužve, ali bi i u Španskom, koje je jedno od najbrže rastućih naselja u gradu Zagrebu, posebno zapadno Špansko, otvorilo prostor i aktiviralo dvije parcele koje su u zoni D. Dakle, s namjenom D, to je zona za vrtiće i škole. Poznato je da zagrebačka naselja koja se ubrzano grade, poput Špansko, poput Laništa, poput Svete Klare, muče veliki problem sa vrtićima i školama. Na ovaj način te zone bi se aktivirale, odnosno sa produženom ulicom Metko Toki postojao bi pristup do zoni D, odnosno moglo bi se pristupiti gradnji vrtića i škole u Španskom, što je apsolutno nužno, jer u Španskom pretežno sada obitavaju mlade obitelji, a u sljedećem periodu od godinu ili dvije dana tamo se planira izgraditi još dodatno 500 do 1000 stanova, sve oko ulice Šoljanova, što i sami vjerojatno znate i što ste vidjeli. Ova interesantna je dionica još zbog toga, to je zato i naš prijedlog, jer na njoj nema praktički puno rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, koji su obično skupi i to dugo traje. Dakle, ova dionica je praktički čista i može se prionuti radovima da se spoje Gajnice i Stenjevec sa naseljem Špansko, odnosno da se rastereti čitav ovaj zapadni dio grada, i to je naš prijedlog. Dakle, prijedlog socijaldemokrata je ova neophodna gradska arterija koja će povezati Gajnice i Stenjevec sa Španskim preko izbića na servisnu cestu, odnosno na Ljudansku mediju, i da se reći će i promet, ali ući će i zgradu vrtića i škola u samom brzo rastućem naselju Španskom. Druga stvar, danas smo sazvali preskonferenciju između ostalog i zbog nove afere koja će potresati u sljedećih nekoliko vjerojatno tjedana gradsku upravu i Tomaševićevu gradsku upravu, jer naravno postoje ozbiljne indicije da se radi opet o namještanju natječaja. Prošli tjedan Tomašević je slavodobitno objavio da će grad Zagreb nabaviti 11 rabljenih tramvaja koji će voziti na zagrebačkim tračnicama. Mi smo detaljnom analizom utvrdili da je riječ o namještanju javnog natječaja za 11 tramvaja koji nisu stari po Tomaševićevim riječima između 15 i 20 godina, nego su stari 27 godina, koji su umjesto u staro željezo dolaze iz Augsburga ovdje u Zagreb. To je ozbiljna indicija na zloporabu položaja i ovlasti i još jedan namješteni natječaj u gradu Zagrebu koji možemo potkrijepiti s nekoliko teza. Prvo, postavlja se pitanje zašto grad Zagreb naručuje tramvaje stare 27 godina, a po njihovim riječima oni naručuju te tramvaje samo zato da se premosti ovaj period dvije godine do nabavke novih tramvaja. Dakle, to je potpuno nepotrebno i glupo. Iz jednostavnog razloga, zato što novi tramvaji mogu voziti do 30 godina. Zašto se onda naručuju tramvaji stari 27 godina i građani grada Zagreba će to morati platiti? S druge strane, zašto se nabavlja baš 11 tramvaja? Zašto se ne nabavlja 10 ili 15 tramvaja ili 20 tramvaja? Je li to bio dio neke analize? Ne, 11 tramvaja se nabavlja zato jer je točno toliko tramvaja s 96. godine vozilo na ulicama i tračnicama Augsburga. A to se može vidjeti i u namještenoj specifikaciji na javnom natječaju. Dakle, na javnom natječaju namješta se
točan natječaj, točan tender za točno taj određeni tip tramvaja koji dolaze iz Austrije. Propisuje se da natječaj, da tramvaj mora imati 3 motora, što zadovoljava, da mora biti niskopodan, što zadovoljava, da ukupan odmak od poda mora biti do 35 cm, ovi imaju 30 cm, da širina vrata mora biti veća od 1,2 m, ovi imaju 1,25 m, da širina tramvaja je između 2,25 m i 2,3 m, ovi tramvaji su 2,3 m, da dužina tramvaja je mora biti veća od 26 m, tramvaji iz Augsburga imaju dužinu 26,8 m, da broj prevezenih putnika u tramvaju mora biti veći od 145, ovi tramvaji mogu prevesti 159, da broj sljedećih mjesta može biti 55, ovi tramvaji mogu imati sljedeći broj sljedećih mjesta 62. Dakle, riječ je o kompletno namještenim specifikacijama javnog natječaja za tramvaje iz Augsburga koji su umjesto na staro željezo i umjesto da grad Augsburg plati reciklažu za te stare kante, Tomašević kupuje, neko će za to uzeti masnu proviziju, staviti u džep i te stare kante će, nažalost, se voziti po zagrebačkim ulicama. Još jedan sporni detalj kad su u pitanju te stare kante je taj da se naručuje samo 1 do 2 seta rezervnih dijelova. Zašto to govorim? Što će biti kad se ti rezervni dijelovi pokvare? A mi smo, naravno, našom analizom utvrdili da tvornica koja je proizvodila te tramvaje više ne postoji. Dakle, nju je kupio Bombardier, ta tvornica više ne postoji i što će biti kad se ti dijelovi pokvare? Hoće li se opet Tomašević izvlačiti kao u slučaju rijeđeg odvoza čistoće i kamiona čistoće, na primjer na to da pali rezervni dijelovi u ratu? Hoće li opet rat u Ukrajini ili nekakav drugi svjetski konflikt biti kriv za to što će ovim tramvajima faliti uskoro rezervnih dijelova, a da ne govorimo o tome da Zagreb nabavlja te stare kante za koje jednostavno je nevjerojatno da će voziti na zagrebačkim tračnicama. I ja jedino što mogu pozvati kao i uvijek na ovim preskonferencijama, a to sam do sad radio u nebrojno prilika, USKOK da ispita stvar i pozivam gradonačelnika da odgovori zašto laže, zašto obmanjuje zagrebačku javnost i zašto se iz Zagreba na ovaj način izvlače novci kada je evidentno da se kupuju stare kante koje su umjesto na starom željezu će završiti na zagrebačkim tračnicama. Prema tome, to su odgovori na koje on mora, to su pitanja na koje on mora dati odgovor i očekujemo što prije. Ako pozivam vas također da mi ćemo vam poslati u priopćenju i točne specifikacije samog natječaja, kao i stranice na kojima se nalaze svi podaci, tako da sve teze koje sam danas iznio ovdje su, znači, se mogu potvrditi čvrstim dokazima. Dakle, sve teze koje sam danas iznio ovdje se mogu potvrditi čvrstim dokazima sa linkovima kojima ćemo vam poslati, a tiču se nabavke tramvaja u inozemstvu i Augsburgu linkovima iz Njemačke i detaljnom specifikacijom javnog natječaja koji je, naravno, fingiran sa podacima o zapravo gabaritima svakog tramvaja i svakog pojedinog vozila. To ćemo vam isto sve poslati, tako da vam evo stojimo na raspolaganju za sva moguća pitanja.